Pred Evropskom unijom i cijelim svijetom su izazovna vremena, rekao je ministar unutarnjih poslova Davor Božinović nakon jučerašnjeg sastanka svih ministara unutarnjih poslova Evropske unije. Rekao je kako je njihov zaključak da se što prije mora naći konsenzus i vrlo jasna politika kako bi svi oni koji iz Afganistana odluče doći na granice Evropske unije znali točno što ih se očekuje. Takva politika nije bila donesena 2015. godine kada je bio veliki migrantski val, i upravo zbog toga što ga žele ovaj puta spriječiti, žele znati točno na čemu su i žele imati jedinstvenu politiku Evropske unije. Kaže, Evropska unija ima svoje moralne obaveze i vrlo su svjesni što čeka ranjive skupine, pogotovo žene i djecu u Afganistanu, ali žele da se takvi ljudi zbrinu zapravo u susjednim zemljama Afganistana kao što su Iran, Pakistan, Uzbekistan, Tadžikistan i ostale. Zato traže od Evropske službe za vanjsko djelovanje da što prije započne pregovore i da daju na neki način jamstva da će Evropska unija pomoći tim zemljama da se državljani Afganistana koji žele otići od talibanske vlasti zbrinu upravo u tim zemljama i kako je rekao Božinović, onda ako se stvore uvjeti za povratak u Afganistan, mogli se i vratiti u svoje zemlje. Dakle, hrvatske granice za sada ostaju zatvorene, a ako se na nekom sastanku Evropske unije donese nekakav drugačiji zaključak, tada će se u tom pogledu i mijenjati hrvatska politika. Naglasio je, hrvatska politika je u ovom slučaju i evropska politika i traži da se sastanak na razini Evropske unije donese što prije, ako je moguće već početkom sljedećeg tjedna. Inače, iz Afganistana je evakuirano 26 hrvatskih državljana, a Hrvatska je spremna prihvatiti 20 Afganistanaca koji su radili sa hrvatskim dužnosnicima ili sa hrvatskim vojnim kontingentom proteklih godina, i to njih 20. Hrvatska vojska je bila 17 godina u mirovnoj misiji u Afganistanu, a kroz tu misiju prošlo je 5,5 tisuća vojnika.